Dobar dan i hvala što ste ovako brzo se odazvali. Evo, danas sam donio jednu sigurno od najtežih odluka koje sam morao donijeti u životu, a to je da napustim svoju stranku IDS. Stranku koja me definitivno oblikovala i u političkom smislu, ali i u ljudskom smislu kao čovjeka, sa onim vrijednostima za koje se IDS od uvijek zalagao, kao što su tolerancija, borba za ljudska prava, regionalizam, istrijanstvo, multikulturalnost, demilitarizacija, sve one vrijednosti koje stoje i u programskoj deklaraciji IDS-a, ali i u rovinskoj deklaraciji IDS-a. IDS je definitivno kroz svojih 30 godina bio stranka koja je jedna od rijetkih uvijek u Hrvatskom saboru imala svoj klub, koja već zadnja dva mandata u Europskom parlamentu ima svog zastupnika, čiji je doprinos za razvoj Istre kao najrazvijenije hrvatske regije velik kao učka, i to je nešto što IDS-u nikad nitko može i hoće oduzeti, sve ono što je napravio za dobrobit ne samo Istre, nego i cijele Hrvatske. Nažalost, danas to više nije slučaj i žao mi je da smo se pretvorili, ja bih rekao, jednu bezličnu stranku, bez ideja, bez programa, bez vizija, koja je zaokupljena nekakvim unutarnjim intrigama, stranačkim sukobima i medijskim prepucavanjima, što definitivno smatram da nije dobro i u čemu definitivno ne želim više sudjelovati. Nažalost, utopili smo se u bezličnosti, ušli smo u ligu, ja bih rekao, marginaliziranih, bezličnih stranaka i u tome naprosto više ne želim sudjelovati. Nastavit ću i dalje biti nezavisni, oporbeni zastupnik, promovirati one ideje, na kraju krajeva, koje se zalaže IDS, a to su liberalizam, progresivnost, i za kraj želim se zaista zahvaliti svim mojim prijateljima iz stranke, kojih je puno, dobrim ljudima u stranci, članovima i članicama IDS-a. Želim se zahvaliti mojim kolegama Katarini, Emilu, Tuliju na zaista korektnoj suradnji u ove malo manje od 3 godine u Hrvatskom saboru i želim im svima puno sreće i uspjeha u daljem radu, a ja od danas idem svojim putem. Hvala vam. Za sad nezavisni, ostajem nezavisni saborski zastupnik, neću ulaziti u niti jednu drugu stranku i neću ulaziti niti jedan drugi klub. Kako je u ovoj odluci prevagnulo novo vodstvo na čelu sa gospodinom Pausom? Pa kao što sam rekao, smatram da nema nove vizije, nema novih programa, nema novih ideja. Mi danas možemo vidjeti da je rejting IDS-a, nažalost, ponavljam nažalost, na najnižim granama ikada, a bavimo se sami sobom, odnosno bavimo se unutar stranačkim stvarima, a mišljenja sam da političke stranke su tu za građane i da se politička stranka mora baviti građanima. U onom trenutku kad se politika ne bavi građanima, a bavi se sama sobom, onda u tom trenutku politika izgubila svoj smisao. Uvijek kada netko napusti svoju stranku ili klub, onda se povlači pitanje je li to sad neki novi žetončić, koliko su vama bliske ideje vladajuće većine? Kao što sam rekao, od prvog dana u Hrvatskom saboru, tako i od danas, ostajem oporbeni, nezavisni zastupnik i ne planiram niti ću ikad preći u vladajuću većinu dok je tu Hadiza. Što planirate vezano za nove parlamentarne izbore koji nam slijede i više godine, imate li ambicije biti i u idućem saboru? To ćemo vidjeti kako će situacija razvijati. Ono što mi je trenutno fokus je da se još glasnije, još jače, još bolje borim za interese građana Istre i Kvarnera, ali i ostatka Hrvatske. Hvala.